Dobar dan. Tema današnjeg sata su zamjenice. Znate da smo ih radili od 5. razreda pa sve do 7. Međutim, došlo je vrijeme da ih objedinimo i ponovimo na jednom mjestu danas na ovom školskom satu. Dakle, imamo 8 vrsta zamjenica u hrvatskom jeziku. Osobne, posvojne, povratna, povratno posvojna, pokazne, upitne, odnosne i neodređene zamjenice. Što su zamjenice? Zamjenice su naravno promjenjiva vrsta riječi, međutim ne mijenjaju se sve zamjenice jednako. Neke imaju rod, broj i padež, a neke, poput osobnih, nemaju roda. Naprimjer, to vam je jasno da u rečenici ja ne možemo odrediti rod jer ponekad je govornik muškog, a ponekad ženskog spola. Prema tome, tu nećemo pisati nikakav rod. U imenici tko, u zamjenici tko, što, također ne znamo točno koji bi to roda moglo biti, pa kažemo da one imaju samo padeže, a nemaju broj, nemaju jedninu. Neke zamjenice opet ponašaju se poput pridjeva i zato se zovu posvojne jer zamjenjuju posvojne pridjeve. I onda kažemo da se one slažu s imenicom u rodu, broju i padežu. Osobne zamjenice, ponovit ćemo ih, samo nominativ jednine, znam da ih znate, ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one i ona. Zašto se zovu osobne? Zato što zamjenjuju osobe. Imaju svoj naglašeni i nenaglašeni oblik. Vi ćete u bilježnicu poslije ovog video zapisa zapisati kraće oblike osobnih zamjenica. To su me, mi, te, ti u padežu, tebi znači ti, a ne ti u nominativu, ga, mu, nj, je, ju, joj i ih. Sljedeće su posvojne. Posvojne zamjenice zamjenjuju pridjeve i odgovaraju na pitanja čije je što. One imaju muški, ženski, srednji rod, a evo za sad uvijek ćemo uzeti onaj normativni oblik, a to je muški rod jednine. Moj, tvoj, njegov, njezin, naš, vaš, njihov. Nakon posvojnih zamjenica, povratna zamjenica je isto vrlo zanimljiva jer je jedna jedina. Ta naša povratna zamjenica, moramo je napisati da glasi samo sebe se. Označava da subjekt vrši radnju sam na sebi. Naprimjer, češljam se, napunio sam si čašu do vrha. Kad završi video zapis, vi si prepišite padeže za zamjenicu sebe se. Nominativ nema, genitiv sebe se, dativ sebi si, akuzativ sebe se, lokativ o sebi, instrumental sa sobom. Sljedeća zamjenica koju smo također učili, slična je povratnoj, zove se povratno posvojna zamjenica. Povratno posvojna zamjenica označava da nešto pripada subjektu. Zamjenjuje sve posvojne zamjenice, a mijenja se po rodu, broju i padežu. Evo vam deklinacija, nominativ svoj, genitiv svojega, dativ svojemu, akuzativ svojega ili svoj, vokativ nema, lokativ o svojemu i instrumental sa svojim. Što se tiče povratno posvojene zamjenice, dobro pazite, ne možete reći daj mi moj sat, nego gdje je tvoj sat, čuvaj svoj sat, pazite na te rečenice. Znači, kad nešto pripada subjektu, onda ćemo koristiti svoj. A ako ne, onda koristimo posvojnu zamjenicu. Pokazne zamjenice, one vam određuju odnos među zamjenicama u nekakvom prostoru. Najčešće određuju odnos prema jednom predmetu u odnosu na govornika, sugovornika i negovornika. Tad koristimo i razlikujemo zamjenicu ovo. Ovo koristimo kad je nešto bliže govorniku. To kad je nešto bliže sugovorniku, a ono kad je nešto jednako daleko i od govornika i od sugovornika. Zapamtite, ono dijete
mora biti riječ ono, pokazna zamjenica, a ono dobro napreduje, sad je riječ ono, osobna zamjenica, jer primjećujete da nema imenicu. Koja je razlika znači između pokaznih i osobnih zamjenica? Ona djevojka i ona. Ako iza riječi ona stoji imenica, onda će biti pokazna zamjenica. A ako imamo samo ona me dobro upoznala, tu ne znamo koja je osoba, pa riječ ona je zamjenica koja zamjenjuje osobnu i spada u osobne zamjenice. Nakon osobnih imamo upitne ili odnosne zamjenice. Upitne ili odnosne zamjenice su po svojem obliku iste. Jedina je razlika u položaju u rečenici. Ako se zamjenice tko, što, koji, čiji, kakav, kolik nalaze u sredini izjavne rečenice ili na početku izjavne rečenice, a rečenice u inverziji, onda je riječ o ovim odnosnim zamjenicama. Ako se iste te zamjenice nalaze na početku upitne rečenice, riječ je o upitnim zamjenicama. I na kraju, osma, su neodređene zamjenice, osma vrsta, zamjenice koje zamjenjuju nešto nepoznato. Da bismo znali način na koji se tvori, moramo se samo sjetiti koje mi to odnosne ili upitne zamjenice imamo i onda ispred dodajemo predmetak ne. Ne plus tko dobijemo netko. Netko, nešto, nekoji, nečiji, nekolik. Ni, nitko, ništa, ničiji, nečiji, nekolik. Itko, išta, sve, svatko, svašta, svakoj itd. Još možemo imati i tko god. To nam se dolazi kad nam riječica god dolazi iza zamjenice, ponekad ju pišemo zajedno, a ponekad ju pišemo odvojeno. To je česta ovako zamka za jezičare kad se piše zajedno, kad se piše odvojeno. Eto vam jedno pravilo da vas malo možda razriješi vaših sumnji. Tko god odvojeno se piše ako se može zamijeniti sa bilo tko. A tko god ako se može zamijeniti s nekim. Isto vam vrijedi i za što god i za sve ostalo. Mislim da smo danas dosta napisali, ponovili, sjetili se oko zamjenica i da će vam ovi sljedeći zadaci biti lagani. Prvi zadatak. Prepišite iz video zapisa u bilježnicu vrste zamjenica. O svakoj vrsti napišite ono što je najbitnije. Objasnite razliku samo između upitnih i odnosnih zamjenica. Drugi zadatak. U opisu videa imate tekst. Kopirajte ga u Word. Riješite ga i pošaljite mi u privatne poruke na e-mail. Iz teksta prepišite zamjenice, odredite im vrstu, padež, broj roda ako se može. Ako su osobne zamjenice ili su odnosne, onda se to ne može. Samo da vam pomognem, ima ih 20. Evo i u ovom zadatku, odmah vam pokazujem koji je taj tekst u videu. Ako ga ne možete naći u opisu videa, onda si možete prepisati u bilježnicu i ispod toga izdvojiti zamjenice. Tekst glasi. Tko je izmislio tu školu? Voljela bih upoznati čovjeka koji nas je stavio u školske klupe. Čiji je on tata? Što je to dijete skrivilo da su ga se roditelji htjeli riješiti? Zna li se njegova greška? Unatoč tim svim pitanjima, u ovim trenucima mi nedostaje škola. Radije bih dobila kakvu god ocjenu i bila u društvu svih svojih vršnjaka, nego se cijeli dan družila s laptopom. Mislim da vam je tekst primjeren i vjerujem da mnogi dijele mišljenje iz ovog teksta. I treći zadatak, ono mi možda najzabavniji i najlakši, da ne bude sve jako dosadno, kliknite na drugi link u uputama u opisu ovog školskog sata i zabavite se s udaranjem krtica koje glume zamjenice. Link vam je napisan i ovdje, ali napominjem, imate ga i u opisu sata. Do sljedećeg nastavnog sata.